Ispovijest svećenika koji je sudio Stašluk na Thompsonovom koncertu. Poznajem to zlo i ja sam kao mlad crtao ušato u naslov čisto da vam privučem pozornost. Iako inače nemam praksu komentirati izjave klera u javnosti, ovog puta ću morat napraviti iznimku zato što se ocjene koje ćete vidjeti u nastavku Nezavisne države Hrvatske i Ustaškog pokreta od Don Hrvoja Katušića značajno razlikuju od svećenika, a i biskupa u razdoblju Nezavisne države Hrvatske od 1941. do 1945. godine. Postoji taj maleni klerikalni krug okupljen oko nekad Dubrovačke ljetne škole teologije, sada mediteranskih teoloških susreta, koji zaista žudi za medijskom pažnjom raznih telegrama i vjerojatno najbolja metoda kako se legitimirati pred tim ljudima je to još malo nabaciti blata na Nezavisnu državu Hrvatsku i Ustaški pokret. A da vidimo što kaže Don Katušić o Ustašama. Kad se vjera i religijski simboli povežu sa zločinačkim ideologijama i režimima, to postaje i pastoralno pitanje. Kao svećenik osjećam odgovornost reagirati da vjera i crkva ne postanu prostor u kojem se takve ideologije romantiziraju ili opravdavaju. Ustaška ideologija jednostavno se ne može pomiriti s kršćanstvom, govori Don Hrvoje Katušić. Prema propisniku o zadaći, ustrojstvu, radu i smjernicama Ustaše Hrvatskog oslobodilačkog pokreta od 11. kolovoza 1942. taj pokret hoće i nastoji da svaki njegov član, svaki pristaša i svaki pripadnik Hrvatske narodne zajednice bude svjestan da su temelji urednog, zdravog, zadovoljnog i sretnog života vjera i obitelj, pa zato suzbija u narodu bezboštvo, psovku, kletvu, pijanstvo, nečudoređe, neslogu, laž i klevetu. Mi naravno moramo provjeriti životnu stvarnost i ostvarenje ovih ideja zapisanih još 1942. godine, kad bi ta država tobože trebala biti zločinačka kao i pokret, no ovako stoji zapisano. Kad su Pio XII i nekim kardinalima u Vatikanu dostavljena ustaška načela u latinskome prijevodu, na njih nisu stavljene nikakve primjedbe, izuzevši kardinala Fiumasoni Biondija, perfekta kongregacija za nauk vjere, komu su se načela svidjela, te ih je s velikim zanimanjem pomno pregledavao i čitao, izrazivši srdačnu želju da Bog uzdrži Hrvatsku. I možda najsnažniji svjedok vremena, Stjepan Lacković, tajnik nadbiskupa Stepinca za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Čovjek koji je sa nadbiskupom provodio dane i noći, donosi ovakav sud nadbiskupa Zagrebačkog blaženog Alojzija Stepinca o ustaškome pokretu. Stepinac nikad nije dopustio da se ustaštvo poistovjećuje s nacizmom i fašizmom. Isticao je kako to treba oštro lučiti. Nacizam i fašizam, jednako kao i komunizam, nasilničke su i bezbožne ideologije, u dubokoj protimbi s naukom katoličke crkve. Ustaštvo je nešto drugo. U njemu je utjelovljen pokušaj hrvatskog naroda da sam odlučuje o svojoj sudbini. Bilo je puno slučajeva i puno pojava da je ta plemenita nakana okaljana, ali time nije nepovratno uništena ona uzvišena ideja za čim se ostvarenjem izvorno težilo. U tom svjetlu treba gledati i Stepinčevo mišljenje o Paveliću. On mu je priznavao hrvatsko rodoljublje i spremnost da se žrtvuje za Hrvatsku. Njihov je odnos bio korektan. Prema Stjepanu Lackoviću, tajniku nadbiskupa Stepinca, koji je s njim proveo gotovo cijeli ratni period NDH, odnos između Pavelića i Stepinca je bio korektan. Ovdje se nema što dodat, pa idemo dalje. Sramotan je svaki zločin ustaškog režima. To je, kako su svojedobno o tim zločinima pisali naši biskupi, najveća ljaga našega naroda i najveća nesreća. Istina, sramotan je svaki zločin počinjen od hrvatske ruke za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Situacija oko najkontroverznije NDH-ške teme zločina nešto je što je kompliciranije od načina na koji ga svećenik Katušić pokušava predstaviti. Jer dakako, ratno je vrijeme, pojedinci koriste takve okolnosti za osvete, stjecanje materijalne koristi, a prvobitne srpske osvete zbog propasti Jugoslavije koje su rezultirale sa preko 300 ubijenih Hrvata tijekom travnja 1941. godine dovele su i do prvih reakcija i odmazdi sa hrvatske strane. U kojoj mjeri ljudi čine zločine na svoju ruku, a u kojoj mjeri na poticaj državnih vlasti? Što je plod srpsko-partizanske propagande užasa koja se širi od prvih dana NDH? Koja je krivnja gerilskog načina ratovanja partizana i njihove politike izazivanja represalija državne vlasti, poticanjem terorističkih djelatnosti i korištenjem svih zamislivih metoda kako bi se srušila Hrvatska država? Puno je pitanja na koje hrvatska historiografija tek treba dati odgovore. Ovako su hrvatski biskupi ocjenjivali zločine i nasilja tijekom prvih mjeseci NDH. Hrvatska biskupska konferencija u predstavci od 20. studenog 1941. godine, osvrćući se na zločine prema Srbima počinjeni tijekom prvih mjeseci NDH.
Ne krivimo za ove pogreške vladu nezavisne države Hrvatske. Ne želimo prikazati ove pogreške kao sistem, nego kao čine neodgovornih činioca, koji nisu ni bili svjesni svoje velike odgovornosti i posljedica. Znamo da su ti čini bili posljedica na politiku osobito posljednjih 20 godina i na zlodjela četnika i komunista, koji su toliko krvološtva počinili nad mirnim našim hrvatskim narodom. I u završnom dijelu pisma predsjednik Hrvatske biskupske konferencije Stepinac Paveliću. Nitko ne može poricati da su se dogodila strašna nasilja okrutnosti, jer ste vi, poglavniče, sami javno osudili nasilja nazovi ustaša. Štoviše, dali ih i streljati zbog izvršenih zločina. Zaslužuje svako priznanje vaša odlučnost da u zemlji vlada pravda i red. Hrvatski biskupi su postupke s hrvatske strane opisivali kao reakciju i kao nužnu samoobranu. Dok don Hrvoje Katušić tvrdi da je osuda zločina ujedno značila i osuda države kao zločinačke i obnašatelja državne vlasti kao zločince. Kome vjerovati? Kleriku nadahnutom sinodalnim putem Njemačke crkve koji intervju za portal kojeg financira Soroševa fondacija nije pokazao pretjerani fond znanja o razdoblju o kojem priča, ili hrvatskim biskupima koji su u to vrijeme živjeli i vodili crkvu u Hrvata. Ovo dakako ne znači da biskupi nisu osuđivali zločine. Dapače, na njih su gledali kao najveći mlinski kamen blagoslovu mlade Hrvatske države. A kamoli da su zločine odobravali ili sudjelovali u njima. Pa i dosta blagu odgovornost koju biskupi stavljaju na tadašnje hrvatske vlasti ne treba shvatiti doslovno. Jer, po meni, odgovornost za počinjenje zločine bila je veća. A njihov sud više je refleksija mentalnog stanja tog doba kroz koje je promatrana represivna politika hrvatskih vlasti, nego li je to nekakva moralna prosudba ili ocjena pravne i političke odgovornosti državnih vlasti za počinjene zločine. Revizionistička publicistika i danas prikazuje ustaške vojne formacije i njihove zapovjednike gotovo romantičarski. Glorificiraju tobožnje vojne uspjehe, hagiografski prikazuju zapovjednike, a njihovo djelovanje predstavljaju kao isključivo obrambeni odgovor na teror partizana i četnika. Nadbiskup Stepinac 9. srpnja 1944. prigodom hodočašća Zagrebčana u Mariji Bistrici. Smatra li možda ratujuća stranka da oko ovakvim strahotama pogađa našu zemlju zločinom, što hrvatski narod svom snagom svojega bića stoljećima teži za slobodom i brani danas svoju državnu samostalnost uz nečuvene žrtve? Onda bi bili zločinci i svi drugi narodi koji nose u srcu isto tako nepokolebljivu težnju za slobodom i samostalnošću. Da se Hrvati neće nikad odreći svoga prava, u to neka nitko ne sumnja. Koja vojska brani državnu samostalnost uz nečuvene žrtve? Tko joj je na čelu? Čine li tu vojsku i pripadnici ustaške vojnice? Na idućoj ljetnoj školi teologije ja i protestantska pastorica očekujemo odgovore na ova pitanja. Zaključimo sa još nekoliko misli Stepinčevog tajnika Stjepana Lackovića. Znam međutim da je u svim kontaktima s predstavnicima Svete Stolice, kao i sa svim stranim diplomatima u Zagrebu, branio pravo hrvatskog naroda na vlastitu državu i da se do posljednjeg trenutka nadao da će NDH opstati. Ponavljam, time što je branio NDH i zalagao se za njezin opstanak, nadbiskup nipošto nije odobravao zločine. Naprotiv, uvijek je isticao da su zločini najjači argument protiv hrvatskog naroda i njegove države. Ja, kao Stepinčev tajnik, mogu bez ikakve dvojbe izjaviti da se nadbiskup nikad nije bojao hrvatskih vlasti. Nije zato imao razloga. Svakomu dobronamjernom bilo je jasno da njegove kritike nisu nikad bile kritike osoba, nego kritike postupaka. Te su kritike izrečene u duhu crkvenog nauka, a bile su upravljene na boljitak naroda i države. Puno je još posla pred nama kako bi se rasvijetlio period nezavisne države Hrvatske. Niz arhivskog gradiva tek treba otvoriti ili prikupiti, počevši od arhive NDH, koja kao ratni plijen preko 80 godina stoji u Beogradu. Terenskim istraživanjima i ekshumacijama na znanstveni način treba utvrditi žrtve svih zaraćenih strana u ratu. Za sve to treba će političke volje, a ona se pokazuje na izborima. Znate što vam je činiti. Kod mene nema kalkulacija oko toga treba li hladno i argumentima rasvijetliti period NDH i onda iz odgovora tko nas vječitom ustaškom toljagom pokušava držati u mentalnom ropstvu izvući zaključke za sadašnjost.